Pozdrav prijatelji! Vrijeme je ono pravo, dani duži, sunce grije, a posao u vrtu sve više i više. Paprika je već u zemlji, ali sada dolazi ključni trenutak. Većina ljudi ovdje napravi grešku, zaujevaju i čekaju, a paprika stoji u mjestu. Ali danas ću vam pokazati nešto potpuno mijenja igru. Samo jedna litra ovoga i paprika bukvalno poudi odrasta. Ne pričam na pamet, pokazat ću vam tačno šta koristim, kako pravim, kako se daje da biljka krene bez stajanja. Prvo krećemo s bazom. I ovo je ono što paprici daje snagu iz korijena. Uzimamo standardnu koprivu. Nju ćemo ubrati nekih 5 do 6 ovih vrhova. Vi vidite da ja imam jednu fino mjesto gdje sam našao tu koprivu i usućemo u jednu kantu 15 litara vode. Znači, ako imate svježu koprivu, možete je samo ubaciti unutra, možete je usitniti, ali u principu dovoljno je samo da je ubacite. Ostavite 2 do 3 dana da se fermentira i to je to. To je prava energija za biljku prepuna azota. Međutim, ostavit ćemo da odradi svoje par dana, međutim prelazimo na drugi dio ovoga rastvora koji potpuno mijenja igru, a to je aktivator. Za aktivator ovog rastvora dodajemo kao bazu 1 litar vode. Znači 1 litar vode je baza, to je ono što sve aktivira i pokreće. Nakon toga vrijeme je da krenemo na druge stvari koje dodajemo. Prva stvar koju dodajemo je kvasac. 2 kašike kvasa, kvas je tu da ubrza cijeli proces, on pokreće fermentaciju i aktivira život u zemljištu. Nakon toga dodajemo 2 kašike šećera, šećer je također ono što aktivira i pokreće kvasac i ubrza fermentaciju. Pravo korisna stvar i nešto se uvijek mora koristiti u kombinaciju s kvasom. Ako to ne koristite, proces je puno sporiji i puno manje efikasan. Sljedeća stvar koju radimo, dodajemo 200 ml mlijeka. Mlijeko ovdje nije hrana u klasičnom smislu, nego daje aminokiseline i blago štiti mikroorganizme u zemljištu. Nakon toga ovo sve pomiješamo da se fino rastopi, ostavimo da osvoji neki sat do 2 da se sve probudi prije upotrebe. U principu to će biti to za ovaj dio gdje kreiramo aktivator. Dakle, nakon ovoga miješanja ostavimo nekih sat, 2, zavisi kako ko. Nakon toga ćemo preći na drugi dio ovog videa. Drugi dio videa je onaj koji potpuno mijenja igru, a to je spajanje koprive s aktivatorom. Uzmemo ovu kantu gdje je kopriva, ona je već odradila svoje, znači to je baza koja nosi snagu i azot i ono što je biljki treba da krene u rast. Kao što vidite, to su naše voće koje smo mi urezivali u jesenu, dođemo u nekom od sljedećih videa i vrijeme je da spojimo ova dva rastvora u jedan mega rastvor. Zašto ovo radimo? Zato što kopriva sama daje hranu, a ovaj aktivator ono što budi mikroorganizme i ubrzava biljku i odmah počne da koristi hranjive materije. Ali ključ nije samo što se napravi, nego kako se koristi i tu većina ljudi pravi grešku. Najvažniji dio je kako se ovo koristi u praksi. Jer ovdje većina ljudi, kao što smo već rekli, pravi grešku. Paprika mora već biti primljena nakon sadnje, znači nekih 7 dana da je prošlo i krećemo s zaujevanjem. Uzmemo ovu mješavinu, zaujevamo na večer, otprilike nekih 100 do 200 ml više nego dovoljno. Zaujevamo svaku od 10 dana, doza je jednostavna i to je to. Ovo se ne radi svaki dan, kao što smo već rekli, dovoljno je svako od 10 dana, više od toga nema smisla i može opteretiti biljku. I već nakon par dana vi ćete primijetiti razliku, biljka dobije jaču boju, kreće novi rast i prestaje stagnacija. A ono što je najvažnije nije samo brzina rasta, nego u tome da paprika dobije stabilnu snagu da kasnije nosi cvijet i plod. A sad me zanima da biste vi probali nešto ovako slično u svom vrtu ili želite da napravim još ovakvih videa sa prirodnim receptima za paradajz i krastavce. Pišite u komentarima pa ću vam pokazati sljedeći trik koji još više ubrzava rast bez hemije.